Evo, dobar dan svima, sve vas srdačno pozdravljam. Sazvali smo ovu konferenciju za medije, dakle uoči ove konferencije koju imamo o ljudskim pravima i slobodama, kako bi još jednom podsjetili da je u najgore vrijeme kada su se oduzimala ljudska prava i slobode, i to odlukama stožera, suludim mjerama, MOST jedini ustao i u Hrvatskom saboru i na ulici obranu tih ljudskih prava i sloboda, gdje se ograničavalo i kretanje ljudima, sada vidimo pretjerano, gdje su se uvodile COVID potvrde, ali isto tako želim reći da u ovom presudnom trenutku i za Evropu i za svijeta i za našu Hrvatsku moramo biti svjesni da ako želimo da Evropska unija opstane, da ona mora biti utemeljena na vrijednostima. Vrijednosti su to što nas drži zajedno i te vrijednosti su za nas obiteljske vrijednosti, one vrijednosti na kojima je nastala zapadna civilizacija, judeokršćanske vrijednosti, i nažalost od njih se odustaje pod pritiskom ove sulude woke ideologije, političke korektnosti, gdje zapravo ono sve što je razumno se proglašava nerazumnim. MOST će biti glas razuma i u hrvatskoj javnosti i u Hrvatskom saboru, i nastavit ćemo inzistirati na zaštiti ljudskih prava i sloboda, posebno slobode govora. Dakle, ustaćemo i protiv ove političke korektnosti koja često ugrožava slobodu govora, a vidimo sada i ovaj slučaj sa Lex AP-om, gdje se pod krinkom nekakve zaštite prava žena i ostaloga ide i na vas novinare, ide protiv medijskih sloboda samo kako bi se zaštitio kriminal vladajućih, i protiv toga ćemo sigurno se boriti i ovaj štetni zakon ukinuti odmah nakon dolaska na vlast.